zdravo krvi Isusova, na oltaru posvećena, zdravo krvi Isusova, za nas grešne prolivena. O, uz grozotu me boli, Isus krvlju dug moj plati, život izgubljen mi vrati. Zlo opere krv ta svako, slabim daje piće jako, njezine kapi srđbu blaže, put nam k nebu ona kaže. Abelova kazna zvala, krv Kristova spas nam dala. Srce koje kap nje rosi, bijes pakleni njeg ne kosi. Svaki poklon svetoj krvi, silu ona vražju smrvi. Poklon dade, vazda slava, Božoj krvi nek je slava. Cijenjeni gledatelji i slušatelji, stihovima na čas krvi Kristove, srdečno vas pozdravljamo iz Ludbrega, podravskoga grada na Bednji, euharistijskog bisera Hrvatske, Varaždinske županije i biskupije, centra svijeta, kako ovdje kažu, za njega, gdje se otajstvo euharistije već stoljećima s posebnom pobožnošću slavi i časti. U nacionalnom smo euharistijskom svetištu pred dragocjene krvi Kristove ispred zavjetne kapele Hrvatskog sabora. Ludbreg slavi svetu nedjelju ili svetkovinu na čas pred dragocjene krvi Kristove. U iščekivanju smo dolaska svečane teoforične procesije na ovaj lijepi prostor svetišta u okviren postajama križnog puta. Procesija je prije nekoliko minuta krenula od Ludbreške župne crkve Presvetoga Trojstva prema zavjetnoj kapeli Hrvatskog sabora. Središnje mjesto u toj procesiji zauzima relikvija predragocjene krvi Kristove, koja se nalazi u staklenoj ampulici u monstranci i koja se danas s puno poštovanja, vjere, ufanja i ljubavi, s puno pobožnosti, osobito časti, pronosi Ludbreškim ulicama. Ludbreška sveta nedjelja sva je u znaku čašćenja i slavljenja krvi Kristove, čiji je prvi pokazatelj, kao što možemo vidjeti i čuti, pjevanje prekrasnih prigodnih pohvala na čast krvi Kristove u izvođenju mješovitog župnog zbora Presvetoga Trojstva iz Ludbrega, predvođenog sestrom milosrdnicom Kristinom Cenkovčan, uz dirigiranje Petra Mihina i orguljašku pratnju Marcela Dodleka. Ljepotu ovog pjevanja, muziciranja, slavljenja uzveličat će i Brass Quintet. S osobitom pobožnošću krv Kristova časte sudionici u svečanoj procesiji koji hode za Kristom. Iskaz čašćenja Kristove krvi biti će svečano euharistijsko slavlje koje će ove godine predvoditi monsignor Dražen Kutleša, zagrebački nadbiskup i metropolit. Više od 6 stoljeća traje tradicija čašćenja relikvije predragocjene krvi Kristove u Ludbregu. Sve je počelo 1411. Tada se Kristova krv čudesno ukazala svećeniku koji je služio misu u kapelici Ludbreškog dvorca Bačani. On je naime posumnjao u stvarnu Kristovu prisutnost u posvećenim slikama kruha i vina. Vidjevši Kristovu krv zaprepašten, brzo je spremio kalež sa svetom krvlju iza oltara i završio misu, tajnu je otkrio tek prije smrti. Vijest se brzo proširila na široko i nadaleko, doprijela je i do ondašnjega pape Julija II. On je poslao izaslanike da ispitaju cjelokupan događaj. Ispitani su i brojni svjedoci koji su tvrdili da su uslišani i ozdravili od mnogih bolesti nakon što su učinili zavjet presvetoj krvi Isusovoj u Ludbregu. Papa Julije II. Također je želio vidjeti rijetku relikviju Kristove krvi, te je ona otpremljena u Rim. Papa je dopustio javno štovanje relikvije, obdarivši oprostima
sve one koji će je javno častiti i koji na slavu kaleža i tekućine koja se u njemu čuva, pobožno pohode ovo proštenište, ispovijede se i pričeste, izmole neku molitvu po nakani Svetoga Oca, te udijele milostinju u dobrotvorne svrhe. Njegov nasljednik, papa Leon X, svečanom bulom iz 1513. odobrio je javno štovanje relikvije presvete krvi Isusove, nastale euharistijskim čudom u Ludbregu. Time je Ludbreg proglašen svetištem. Papa Leon X. je u svečanoj procesiji Rimom nosio, dakle, isto ovu relikviju predegovane krvi Kristove, baš kao što se ona danas nosila u ludbečkim ulicama i evo upravo sada stiže u sam prostor svetišta. Potom ju je papa Leon X. zajedno sa bulom vratio u Ludbreg. Uz Ludbreg je vezan Zavjet hrvatskih staleža i redova, donesen na Hrvatskom saboru u Varaždinu 1739. Tada su se sabornici obvezali da će izgraditi kapelu u čast i za veći porast slave presvetoj krvi Isusovoj, ako svemogući Bog otkloni pošast kuge koja je tada harala ovim krajevima. Bog je kugu uklonio, ali zavjet je ostao neispunjen sve do 1994. punih 255 godina. Tada je zavjetnu kapelu u svetištu krvi Isusove u Ludbregu blagoslovio kardinal Franjo Kuharić, nadbiskup zagrebački, prigodni je govor održao predsjednik sabora dr. Nedjeljko Mihanović. Dakle, ova je godina s tog gledišta jubilarna, budući da su prošla 3 desetljeća od ispunjenja zavjeta Hrvatskog sabora. Zagrebačkog nadbiskupa monsinjora Dražena Kutlešu. Ovdje su i drugi biskupi metropolije, monsinjor Bože Radoš, varaždinski biskup, koji će nas na početku sve pozdraviti. Tu je monsinjor Josip Mrzljak, varaždinski biskup u miru, monsinjor Vjekoslav Huzjak, bjelovarsko-križevački biskup, monsinjor Vlado Košić, sisački biskup. Spomenimo i dva pomoćna zagrebačka biskupa, monsinjora Ivana Šaška i monsinjora Mijugorskog. U koncelebraciji su brojni svećenici, izdvojit ćemo župnika ove župe, veličasnog Petra Mlakara i župnika Kristijana Stojka. Njih dvojica su, dakle, župnici u Ludbregu. Na početku će akademik Željko Reiner imati pozdravno slovo, izaslanik predsjednika Hrvatskog sabora. Preuzvišeni oče nadbiskupe Zagrebači, monsignore Dražene Kutleša, preuzvišeni oče biskupe monsinjore Božo Radoš, preuzvišeni oče biskupe monsinjore Josip Mrzljak, preuzvišeni oci nadbiskupe, biskupi, poštovani župnici, poštovani nazočni članovi klera, poštovana izaslanice predsjednika Vlade Republike Hrvatske, ministrice gospođo Marija Vučković, poštovani kolege zastupnici, poštovana zastupnica u Europskom parlamentu, poštovani župane, drugi župane, cijenjeni gospodine gradonačelniče, poštovani predsjedniče Gradskog vijeća grada Ludbrega, dragi domaćini i hodočasnici. Osobita mi je čast i zadovoljstvo što sam i danas ovdje s vama i što vas mogu pozdraviti u ime Hrvatskog sabora, pokrovitelja Dana Svete Nedelje u Ludbregu, kao i svoje osobe.
I ove smo se godine okupili ovdje radi svjetla vjere i nade koje zrači iz ovog mjesta i svetišta predragocjene krvi Kristove, koje je mjesto ne samo molitve i vjere, već i najčvršće veze između dvaju institucija, crkve i Hrvatskog sabora. Naime, 1739. godine Hrvatski sabor zavjetovao se da će ovdje izgraditi kapelu ako svevišnji zaustavi kugu koja je tada harala Moslavinom i Slavonijom. Kuga je prestala, ali zavjet stjecem raznih okolnosti nije ispunjen, sve dok 1994. godine u slobodnoj, neovisnoj i demokratskoj Hrvatskoj, kada je hrvatski narod pod vodstvom našeg prvog predsjednika dr. Franje Tuđmana i zahvaljujući hrvatskim braniteljima napokon ostvario svoju samostalnost, nije postavljen kamen temeljac, a zatim i dovršena zavjetna kapela. Ne želim vas zamarati duljim govorom, no imam potrebu postaviti sebi i svima nama jedno pitanje na tragu nedavnog dokumenta Dikasterija za nauk vjere, Dignitas infinita ili neizmjerno dostojanstvo, o neizmjernom i o neotuđivom dostojanstvu koje pripada svakom ljudskom biću, bez obzira na boju kože, spol, političko uvjerenje, dostojanstvu koje nadilazi svaku okolnost, bez obzira u kakvom se stanju ili situaciji ljudsko biće nalazi, i to od začeća do prirodne smrti. Poštujemo li doista dostojanstvo drugih ljudi? Poštujemo li dostojanstvo drugih ljudi u svakodnevnom životu? Mi u Hrvatskom saboru, svi mi u javnom prostoru, u internetskom prostoru, u medijima. Sa željom da čim prije postignemo da odgovor na to pitanje bude pozitivan, čuva vas i sve nas, dragi Bog, i čuva nam jedinu i vječnu Hrvatsku. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Mir vama. I s duhom tvojim. Draga braćo i sestre, raduje se ovo svetište Rijeci hodočasnika koji se iz svih krajeva naše domovine i šire slijevaju na ovaj prekrasan prostor svetišta. Jedna nam je želja slaviti Gospodina, zahvaliti mu na ljubavi kojom nas prati na našem zemaljskom putu. Sve vas pozdravljam i izražavam svima od srca dobrodošlicu. Pozdravljam nadbiskupa monsignora Dražena Kutlešu, zagrebačkog nadbiskupa i našega metropolitu, koji presjeda ovim svečanim misnim slavljem. Ovo je prvi put da monsignor Kutleša presjeda misnim slavljem u našoj Varaždinskoj biskupiji. Dolikuje da to bude upravo ovdje u svetištu predragocjene krvi Kristove. Pozdravljam i sve biskupe Zagrebačke crkvene pokrajine. S nama su danas monsignor Vjekoslav Huzjak, biskup Bjelovarsko-križevački. Pozdravljam pomoćne zagrebačke biskupe monsignora Ivana Šaška i monsignora Miju Gorskoga, kao i našega domaćega biskupa u miru, monsignora Josipa Mrzljaka. I svima vama, dragi svećenici, izražavam iskrenu dobrodošlicu. Ovo je svetište posebno. U ovom svetištu dijelimo domaćinstvo sa Hrvatskim saborom. I radost mi je i ove godine pozdraviti izaslanika predsjednika Hrvatskog sabora, akademika Željka Rajnera, potpredsjednika Hrvatskog sabora. Hvala vam na vašem pozdravu. Ujedno pozdravljam sve zastupnike Hrvatskog sabora koji su danas ovdje. Pozdravljam izaslanicu predsjednika Vlade Republike Hrvatske, gospođu Mariju Vučković, ministricu zaštite okoliša i zelene tranzicije. Pozdravljam i naše župane, župana Varaždinskoga gospodina Anđelka Stričaka i gospodina Matiju Posavca, župana Međimurskoga. Pozdravljam i sve članove županijskih skupština Varaždinske i Međimurske županije. Pozdravljam i domaćina gradonačelnika ovoga grada Rudbrega, gospodina Dubravka Bilića, njegove suradnike, kao i predsjednika i članove gradskog vijeća grada Rudbrega.
Pozdravljam gradonačelnike i načelnike susjednih gradova i općina. Pozdrav i vama, drage redovnice i redovnici, i vama, dragi bogoslovi. Pozdravljam i sve vjernike ove grupne zajednice. Poseban pozdrav svima vama, dragi hodočasnici i drage hodočasnice. Pozdravljam i vas, dragi vjernici, koji uzimate udio u ovom zajedništvu posredstvom društvenih medija. Hvala Hrvatskoj radioteleviziji, Hrvatskom radiju, Hrvatskom katoličkom radiju, hvala Radio Mariji i drugim medijima. Po vama ulazimo u mnoge naše obitelji u Republici Hrvatskoj i u inozemstvu. Mnogi naši stari i bolesni osjetit će ljepotu ovoga zajedništva. U molitvi ćemo posebno preporučiti sve vas stare i bolesne, jer ovo svetište je uz vas vezano. Velike su vrućine i znamo da mnogi stari i bolesni imaju želju doći na ovo mjesto, ali jednostavno razboritost kaže bolje ostati kod kuće, pa neka u svojoj kući osjete ovo zajedništvo. Braćo i sestre, u svetište nas je dovela želja zahvaliti Bogu za dobročinstva. Nosimo u srcu i tople molitve za potrebe nas i naših najmilijih. Gladni smo jela i žedni pića istinitoga. Neka Gospodin sada produbi još našu glad i žeđ za tijelom i krvlju, koji nas hrane i jačaju na našem hodočasničkom putu. Neka prodube glad i žeđ za nje, a mi se skrušimo i pokajmo iskreno za svoje grijehe. Ispovjedam se Bogu svemogućemu i vama, braćo, da sagriješih vrlo mnogo, mišu, riječju, djelom i propustom. Moj preveliki grijeh, zato molim blaženu Mariju, vazda djevicu, sve anđele i svete, i vas, braćo, da se molite za me, Gospodinu Bogu našemu. Smilovao nam se svemogući Bog, otpustio nam naše grijehe i priveo nas u život vječni. Amen. Thank you.
pomolimo se. Bože, ti si dragocijenom krvlju svoga jedinorođenca otkupio čovječanstvo. Sačuvaj u nama dijelo svoga milosrđa, da vazda slavimo tajstvo našeg spasenja i postignemo njegove plodove. Po gospodinu našemu Isusu Hristu, sinu Tvome, koji s Tobom živi i kraljuje, u jedinstvu Duha Svetoga, Bog po sve vijeke vjekova. Ivica Havajić, prvo čitanje. Čitanje knjige ponovljenog zakona. Mojsije reče narodu: Sada, Izraele, poslušaj zakone i uredbe kojima vas učim, da biste ih vršili i tako poživjeli, te unišli i zaposjeli zemlju koju vam daje Gospodin, Bog otaca vaših. Niti što nadodajte onome što vam zapovjedam, niti što od toga oduzimljite. Vršite zapovjedi Gospodina, Boga svojega, što vam ih dajem. Držite ih i vršite. To će u očima naroda biti vaša mudrost i vaša razboritost. Kad oni čuju za sve ove zakone, reći će: Samo je jedan narod mudar i pametan, a to je ovaj narod veliki. Jer koji je to narod tako velik, da bi mu bogovi bili tako blizu, kao što je Gospodin, Bog naš, nama kad god ga zazovemo? Koji je to narod tako velik, da bi imao zakone i uredbe pravedne, kao što je sav ovaj zakon koji danas stavljam pred vas? Riječ Gospodnja. Solistice u 15. psalmu su Sara Šabani i Karla Skoliber.
Drugo čitanje, Ksenija Mihin. Čitanje poslanice svetoga Jakova apostola. Braćo moja ljubljena, svaki dobar dar, svaki savršen poklon odozgor je. Silazi od Oca svjetlila u kome nema promjene ni sjene od mijene. Po svom naumu on nas porodi riječju istine da budemo prvina neka njegovih stvorova. Sa svom krotkošću primite usađenu riječ koja ima moć spasiti duše vaše. Budite vršitelji riječi, a ne samo slušatelji, zavaravajući sami sebe. Bogoljubnost čista i neokaljana jest zauzimati se za sirote i udovice u njihovoj nevolji, čuvati se neokaljanim od ovoga svijeta. Riječ Gospodnja. Karla Majhen pjevače vers u Aleluji. Gospodin s vama. Čitanje svetog evanđelja po Marku. Velečasni Josip Šarić, đakon na vjestić evanđelje. U ono vrijeme skupe se oko Isusa farizeji i neki od pismoznanaca koji dođoše iz Jeruzalema i opaze da neki njegovi učenici jedu kruh nečistih, to jest neopranih ruku. A farizeji i svi židovi ne jedu ako prije toga temeljito ne operu ruke, drže se predaje starih. Niti strga šta jedu ako prije ne operu. Mnogo toga još ima što zbog predaje drže, pranje čaša, vrčeva i lonaca. Zato farizeji i pismoznanci upitaju Isusa: zašto tvoji učenici ne postupaju po predaji starih, nego nečistih ruku blaguju? A on im reče: dobro prorokova Izaija o vama, licemjeri, kad napisa: ovaj me narod usnama časti, a srce mu je daleko od mene. Uzalud me štuju, naučavajući nauke, uredbe ljudske. Napustili ste zapovjed Božiju, a držite se predaje ljudske.
Tada ponovno dozove mnoštvo i stane govoriti: poslušajte me svi i razumite. Ništa što izvana ulazi od čovjeka ne može ga onečistiti, nego što iz čovjeka izlazi, to ga onečišćuje. Ta iznutra iz srca čovječega izlaze zle namisli, bludništva, krađe, ubojstva, preljubi, lakomstva, opakosti, prijevara, razuzdanost, zlo oko, psovka, uznositost, bezumlje. Sva ta zla izlaze, iznutra izlaze i onečišćuju čovjeka. Riječ Gospodnja. Propovjedat će monsignor Dražen Kutleša, zagrebački nadbiskup i metropolit. Draga braće i sestre, dragi hodočasnici, danas smo se okupili ovdje u svjetištu koje nosi snažno svjedočanstvo o našoj vjeri u Isusa Krista i njegovu spasonosnu žrtvu. Nalazimo se pred relikvijom krvi Kristove, koje nas neprestano posjeća na neizmjernu ljubav i milosrđe koje nam je darovao naš Spasitelj, kako veli sveti Petar. Ta znate da od svog ispraznog načina života, što vam ga oci nam riješe, niste otkupljeni ničim raspadljivim, srebrom ili zlatom, nego dragocjenom krvlju Krista, jaganjca nevina i bez mane. Ovdje, na ovom svetom mjestu, Krist nam se očituje ne samo u svojoj krvi, već i u svojoj riječi koja je bila i ostaje putokaz za sve nas. Ovaj susret nije samo povijesna tradicija, već i duboko osobno duhovno iskustvo. Upravo je u Ludbregu prije više od 6 stoljeća jedan svećenik, boreći se sa sumnjama u Kristovu euharistijsku prisutnost, doživio milost da vidi i dotakne stvarnu Kristovu krv. Od tada ovo mjesto postaje živo svjedočanstvo neizrecivih milosti koje proizlaze iz našeg pouzdanja u Gospodina. Krist, koji nas je otkupio svojom krvlju, objavio nam se kao put, istina i život. Ove riječi nisu samo lijepa metafora, već stvarnost koju smo pozvani živjeti. Krist nije samo pokazatelj puta, već i sam put koji moramo kročiti. On nije samo jedan od učitelja, već i sama istina kojoj smo pozvani svi vjerovati. I nije samo jedan od mnogih izvora života, već je sam život punina koju tražimo. Krist nas danas poziva da dublje shvatimo i živimo te njegove riječi, da u svakoj svojoj misli, riječju i djelu očitujemo vjeru koja nije samo deklarativna, već stvarna i djelatna. Kristova krv nije prolivena sama da bi ostala relikvija, već da bi postala središnja stvarnost naših života. Ako vjerujemo da smo otkupljeni, onda moramo živjeti kao otkupljeni, svjedočeći u svijetu o onome koji je za nas i zbog nas rekao: ja sam put, istina i život.
U nastavku promišljajmo o tim riječima, otvarajući svoja srca i umove kako bismo dublje prodrli u tajstvo Kristove prisutnosti među nama. Prvo, Isus je put. Draga braćo i sestre, hoditi putem koji je sam Krist puno je više od vršenja vjerskih pravila ili usvajanja određenih obrazaca življenja. Naša katolička vjera nije samo još jedna filozofija među mnogima, niti samo koristan društveni program. Ona je prije svega način života. Prvi kršćani nisu bili prepoznati po učenjima koja su usvajali, nego po načinu života koji su živjeli. Nazivali su ih sljedbenicima puta. Ići putem koji je Krist značilo je za njih potpuno se poistovjetiti s njime, usvojiti njegove osjećaje i ostati u njegovoj ljubavi. Nije bilo zamislivo da vjeru prakticiraju u svome domu, a da je se odriču na javnome trgu ili čak kad su bili izloženi zvijerima u arenama. Zbog takve životne dosljednosti polagali su svoje živote, a to su mogli jer put kojim su išli nije bio teorija, nego osoba, živi Bog koji je tako ljubio svijet da je dao svoga sina za spasenje svih nas. Životi mučenika također nam kazuju da kršćanstvo nije samo privatna stvar. Ne može ga se ograničiti na osobnu duhovnost koja ne zahvaća i javni život. Naša vjera mora oblikovati svaki aspekt našega postojanja, uključujući naše javno djelovanje. Povijest pokazuje da javni život koji isključuje Boga ne obogaćuje, već ubija ljudski duh. Žalosna slika Europe koja se odriče svojih kršćanskih korijena, na koji je upozoravao i Papa Benedikt XVI, naša je realnost. Osim toga, sve jasnije opažamo kako su se intelektualne elite, pa i unutar crkve, povukle ne samo iz zajedničkog svijeta oko sebe, nego i same stvarnosti. To nas kao kršćane ne smije obeshrabriti, već probuditi i osnažiti za svjedočenje svoje vjere, privatno i javno, ali uvijek u ljubavi i spremnosti na služenje drugim ljudima. Posebno je važno u ovom trenutku da oni među nama koji obnašaju javne službe prepoznaju svoju odgovornost. Kršćanski poziv zahtijeva od nas da oblikujemo društvo prema vrijednostima koje proizlaze iz prirodnog moralnog zakona koji štiti ljudsko dostojanstvo od začeća do prirodne smrti, te koje čuvaju slobodu savjesti i istinski odgajaju nove naraštaje u duhu istine i pravde. Draga braćo i sestre, još uvijek se većina hrvatskih građana spremno izjašnjava vjernicima, u velikoj većini katolicima. Spremni smo ponositi se svojom vjerom, ali se zaustavljamo kada vjera od nas zahtijeva promjenu karaktera, stira života i naših navika. Želimo biti duhovni, ali ne dopuštamo uvijek Bogu da preuzme kontrolu nad našim životima. Slično je i s našim domoljubljem. Spremni smo ga isticati naspram nekome, ali često se povlačimo kada nas domoljublje poziva na žrtvovanje osobnih udobnosti i vlastitih interesa za opće dobro. To je istina pale ljudske naravi i po tome nismo ni gori ni bolji od drugih naroda, ali naš je poziv da zbog Krista budemo drugačiji. Ovaj poziv možemo ispuniti samo ako se u potpunosti oslonimo na Isusa Krista. Drugo, Isus je istina. Isus je u poznatom razgovoru s Pilatom rekao da je došao posvjedočiti za istinu. Pilat je uzvratio pitanjem koje odjekuje kroz stoljeća. Što je istina?
Ljudska je misao kroz povijest nudila različite teorijske odgovore na to pitanje. Kad Isus kaže da je istina, on ne govori o apstraktnom konceptu, već o konkretnoj stvarnosti koja je utjelovljena u njegovoj osobi. Poziva nas da našu stvarnost prosuđujemo polazeći od njegove osobe, a ne od ove ili one ideologije ili filozofske misli. To također znači da je istina spoznatljiva i da je u najvećoj mogućoj mjeri možemo spoznati samo gledajući Isusovim očima i ljubeći Isusovim srcem. Na osobnoj razini, bez usmjeravanja prema jednoj spoznatljivoj istini koja nas nadilazi i koja postoji prije i izvan samih nas, ne možemo rasti niti se razviti do punine na koju smo pozvani. Samo iz odnosa prema nepromjenjivoj istini proizlazi oblikovanje savjesti koja nas vodi u razlikovanju dobra i zla. Kad je uzor po kojem se oblikujemo sama osoba Boga čovjeka Isusa Krista, tada nam sam Duh Sveti svjedoči da smo djeca Božja, baštinici života koji ne prolazi. U ovome svijetu odnos prema istini postaje temelj našeg unutarnjeg mira i radosti. Velikani duha i svjedoci savjesti poput svetog Tomasa Mora i blaženog Alojzija Stepinca predstavljaju nam primjer onih koji su čak i više od vlastitog života branili radost i slobode koje proizlaze iz ljubavi prema nepromjenjivoj istini. Njihova djela svjedoče o njihovim uvjerenjima. Nažalost, danas često susrećemo osobe koje se društveno ili profesionalno predstavljaju na način koji nije u skladu s njihovim vjerskim uvjerenjima. Budući da ljudska narav takav rasap ne može izdržati, uvjerenja se često gube po društvenim pritiscima i postajemo dio mase koja zaboravlja krajnje motive svoga djelovanja i svoga postojanja. Na društvenoj razini posljedice teorija koje niječu mogućnost spoznaje objektivne istine ili koje svode istinu na pragmatičnost, korisnost ili subjektivni doživljaj višestruko su negativne za naše društvo. Crkveno učiteljstvo neumorno nas upozorava da takve teorije razaraju opće ljudske vrijednosti, udaljavaju čovjeka od njegova središta, a opće dobro svode na jednostavni zbroj onoga što većina ljudi trenutno želi. To neizbježno vodi u nepravdu i nered. Pravo opće dobro, kako nas uči drugi Vatikanski sabor, uključuje sve one uvjete društvenog života koji omogućuju pojedincu, obiteljima i zajednicama da postignu svoje usavršenje. Ovo usavršenje, međutim, pretpostavlja da vanjske temeljne istine o ljudskoj prirodi i značenju već postoje. Mi te istine ne izmišljamo, nego smo pozvani svoje živote oblikovati prema njima. Treće, Isus je život. U svijetu prepunom pitanja, dvojbi i nesigurnosti, u kojemu su poljuljani temelji same ljudske naravi i egzistencije, kao vjernici pronalazimo sve odgovore u svjetlu osobe Isusa Krista. On sam je život. Stoga se kršćanstvo ne može svesti na sociološke, socijalne, političke, psihološke i filozofske kategorije. Svaki pokušaj da to učinimo značilo bi prodavati kršćanstvo po niskim cijenama u nastajanju da ga prilagodimo ukusima suvremenog svijeta. No kršćanstvo je daleko više od toga. Ono je susret sa samim životom, s Bogom koji je postao čovjekom, proživio sve faze ljudskog života, ali i učinio korak dalje koji mi bez njega ne možemo učiniti. Svladao je smrt. Zato jedini s punim autoritetom može reći da je život.
I zato svetost ljudskog života proizlazi iz dostojanstva koje je čovjeku darovao Bog, a ne iz državnih zakona ili subjektivnih mjerila dostojanstva. Kršćanstvo ne može pristati na relativizaciju svetosti života. Kultura života koju katolički nauk vjerno prenosi i zagovara predstavlja temelj na kojem se može izgraditi zdravo civilno društvo koje jamči dobrobit svih svojih članova. Budimo svjesni, dragi vjernici, da sva obećanja blagostanja i prioriteta i prosperiteta postaju neodrživa ako se dovede u pitanje neprovedivo dostojanstvo ljudske osobe. U okolnostima kojima se vrijedno života nastoji relativizirati, bilo kroz rasprave o pobačaju, eutanaziji, rodnoj ideologiji, siromaštvu u svijetu ili migracijama, kršćani su pozvani bez kompromisa i ustezanja zauzeti jasan stav u obrani života i ljudskog dostojanstva. Život koji Krist daje nije nešto što možemo pronaći u prolaznim stvarima ovoga svijeta, već je dar koji nadilazi sve što svijet može ponuditi. Zato, draga braćo i sestre, neka naši životu budu prožeti sviješću o ovoj istini. Budimo odlučni branitelji života u svim njegovim fazama i ljudskim iskušenjima, jer u Kristu imamo jamstvo konačne pobjede života. Četvrto, živjeti vjeru koju ispovjedamo. Draga braćo i sestre, pozvani smo voljeti svijet iz pravih razloga i na pravi način, zato što ga Bog voli i traži njegov spas. Imamo zadatak oplemeniti svijet, raditi za njegovo dobro u ime Isusa Krista. Nitko drugi to neće učiniti umjesto nas, niti ćemo uspjeti bez konkretne, praktične uključenosti u javni život, svjedočiti vjeru svatko na razini svoje odgovornosti. Kako bismo ispunili svoje postanje, moramo bdjeti na svojim osobnim navikama i biti spremni javno djelovati u otklanjanju korijenskih uzroka koje podržavaju kulturu smrti u našoj domovini. Kultura smrti, bilo da se očituje kroz nepoštivanje života, uvođenje rodne ideologije, razaranje obitelji ili zanemiravanje siromaštva, proturječi opće ljudskim vrijednostima. U njihovi smo obranu pozvani, poput prvih kršćana, biti svjetlo svijeta i sol zemlje, aktivno svjedočeći za Krista u svakodnevnom životu. Stoga bih kao sažetak onog što bismo trebali danas ponijeti iz ovog svetišta, koje čuvajući ispunjen zavjet Hrvatskog sabora, simbolizira javno ispovjedanje vjere našega naroda, istaknuo sljedeće. Prvo, najsnažniji čin koji kao katolici možemo učiniti jest voljeti Isusa Krista, vjerovati u njegovu crkvu i živjeti njezina učenja, ne samo riječima, već i djelima, javnim i privatnim. Drugo, potrebno je ponizno se i svakodnevno kajati za svoje grijehe i propuste, ali ostati svjesni da svijet, unatoč povicima da vjeru treba isključiti iz javnog života, tu istu vjeru treba kako bi opstao. Treće, pozvani smo iskrenim ispitom savjesti raskrinkavati navike nevjerje, odnosno praktičnog ateizma koji se očituje kada djelujemo kao da Bog ne postoji, čak i ako riječima ispovjedamo vjeru. I četvrto, Isusova zapovjed navještanja radosne vijesti potiče svakog vjernika, ali i crkvu kao zajednicu vjernika da se aktivno angažira u svijetu. Iako nećemo izgraditi Božje kraljevstvo na zemlji, to nas ne oslobađa dužnosti da kulturu i društvo u kojem živimo prožimamo Kristovim duhom i Kristovom istinom.
Draga braćo i sestre, svatko od nas oblikuje duh našega naroda i pomaže u odabiru smjera kojim će naša domovina krenuti u budućnosti. Posebna je odgovornost na vama, politički dužnosnici, koji se izjašnjavate katolicima. Nijedna politika ne može opravdati podvrgavanje zapovjedi Božjih odredbama ljudskim. Moramo i kao narod oporaviti karakter da bismo mogli reći da onome što našoj domovini treba, a ne onome što joj ne treba. Moramo očuvati zdrav razum kako bismo prepoznali razliku između dobra i zla. Bog je utemeljio crkvu da bude polog i čuvar njegove božanske istine, da se čvrsto drži i da te istine crpi snagu, život i slavu ne samo kršćanstvo, nego i cijelo čovječanstvo. Isus je rekao Petru, ti si Petar stijena i na toj stijeni sagradit ću crkvu svoju i vrata je paklena neće nadvladati. Riječi koje je Isus izgovorio Petru odnose se na tajstveno tijelo crkve kao Božje tvorevine i neprevarljive su, no ono se ne ostvaruju u svakoj mjesnoj crkvi. Gospodin nije rekao da vrata paklena neće nadvladati crkvu u Hrvatskoj, već je nama povjerio zadaću da slavu i pobjedu koju je pripravio svojoj crkvi utjelovljujemo ovom našem kraju i vremenu te prenosimo u baštinu naraštajima koji dolaze iza nas. Kroz povijest crkve mnoge su mjesne crkve nestale, iščeznule s lica zemlje. Odgovor na pitanje zašto se to dogodilo redovito nalazimo u odstupanju od Božjih zapovjedi, što potom rađa duhovnom sljepoćom i na koncu gubitkom zdravoga razuma. Nakon što se napusti Božji zakon, čovjek nastoji opravdati vlastite pogrešne postupke, te tako počinje iskrivljivati istinu dok laž ne postane njegovo normalno stanje. Ako čovjek nešto ne želi vidjeti, pravilo je da to neće ni vidjeti. Ako ne želimo učiniti ono što je ispravno kad znamo da je ispravno, tada će nam ispravno postati pogrešno, a pogrešno će nam se činiti ispravnim. Duhovno slijepa osoba nije u stanju vidjeti istinu jer ne prihvaća Boga. Napuštanjem istine napusta se i traženje za Bogom. Potrebno je, draga braćo i sestre, bdjeti kako ne bismo skrenuli s pravoga puta, odbacili pravu istinu i izgubili pravi život koji nam je objavljen u Isusu Kristu i tako promašili svoj cilj bilo kao pojedinci, bilo kao narod. Prionimo uz Isusa Krista, vjerom potvrđenom djelima. Danas smo ovdje kako bismo ojačali tu vjeru sudjelovanjem na ovom euharistijskom slavlju i čašćenjem relikvije krvi Kristove. Neka nas snaga te krvi očisti i učvrsti. Isus Krist je isti jučer, danas i uvijek. Neka bude proslavljen po našim životima u sve vijeke vjekova. Amen. Vjerujem u jednoga Boga, Oca svemogućega, stvoritelja neba i zemlje, svega vidljivoga i nevidljivoga, i u jednoga Gospodina Isusa Krista, jedinorođenoga Sina Božijega, rođenog kod Oca prije svih vjekova, Boga od Boga, svjetlo od svjetla, pravoga Boga od pravoga Boga, rođena, nestvorena,
istobitna s Otcem, po kome je sve stvoreno, koji je radi nas ljudi i radi našega spasenja sišao s nebesa i utjelovio se po Duhu Svetom od Marije Djevice i postao čovjekom, raspet također za nas, Poncijem Pilatom, mučenik pokopan i uskrsno treći dan po Svetom Pismu i uzašao na nebo, sjedi s desne Ocu i opet će doći u slavi suditi žive i mrtve i njegovu kraljevstvu neće biti kraja. I u Duha Svetoga, Gospodina i Životvorca, koji izlazi od Oca i Sina, koji se s Ocem i Sinom skupa časti i zajedno slavi, koji je govorio po prorocima i u jednu svetu katoličku i apostolsku crkvu, ispovjedam jedno krštenje za oproštenje grijeha. Iščekujem uskrsnuće mrtvi i život budućega vijeka. Braćo i sestre, Bog nam je u svojoj neizmjernoj ljubavi darovao svoga Sina kao spasitelja i htio da nas njegova presveta krv otkupi i obnovi naše dostojanstvo djece Božije. Stoga mu s pouzdanjem uputimo svoje molitve, kličući zajedno. Tebe molimo, usliši nas. Tebe molimo, usliši nas. Utemeljio svoju crkvu, kako bi u svijetu odražavala sjaj tvoga lica i navještala put istine i spasenja. Obnavljaj svojim duhom njezinu izvornu ljepotu i čistoću, kako bi ljudi današnjice u njoj mogli prepoznati majku, koja je istinski ljubi i za njih brine. Molimo te. Ti, Gospodine, u svojoj crkvi sebi odabireš ljude od posebnog povjerenja kojima povjeravaš svoj pastirski štab vlasti i služenja. Blagoslovi našeg papu Franju i sve biskupe da u krhkosti svoga čovještva uvijek osjećaju da ih podupire snaga tvoje blizine i vodi svjetlo tvoje mudrosti, molimo te. Pogledaj, Gospodine, na sve svećenike, redovnike i redovnice koje si pozvao da te slijede i ljube potpuno predanim srcem. Pomozi im da žive dostojno svoga poziva i da u vjernosti tebi trajno pronalaze svoju radost. Dotakni srca mnogih mladića i djevojaka koji su potrebni tvojoj crkvi i našem narodu u svetoj službi i ohrabri ih da ti se odazovu, molimo te. Tebe molimo, usliši nas. Sve predstavnike vlasti u našoj domovini i u svijetu obdari, Gospodine, istinskim osjećajem odgovornosti. Pomozi im da svojim čestitim radom i odlukama doprinesu miru i blagostanju povjerenih im naroda. Snaga tvoje presvete krvi neka zaštiti čovječanstvo od bića rata, molimo te. Tebi su, Isuse, poznate potrebe i brige svih nas koji smo se danas okupili u ovom svetištu, da te zajedno slavimo i molimo. Smiluj nam se svima, te nas i naše obitelji, izli obilje svoje milosti. Udijeli zdravlje bolesnima, utjehu tužnima, oproštenje skrušenima, nadu i mir zabrinutima, te radost u vjeri svima, molimo te. Euharistijskom svetištu, ti, Gospodine, jačeš našu vjeru u tvoju stvarnu prisutnost u svetim sakramentima crkve.
Pomozi nam da dublje otkrijemo blago milosti koju nam daješ kada ti prilazimo u svetoj ispovjedi i svetoj pričesti, te privuci k sebi sve one koji su se udaljili od tvoje crkve i sakramenata, molimo te. Tebe molimo, usliši nas. Našim dragima koji su se preselili iz ovoga svijeta, udjeli Gospodine svoje milosrđe. Svojom presvetom krvlju operi njihove duše od svake ljage grijeha, kako bi u radosti neba mogli gledati tvoje lice. Molimo te. Tebe molimo, usliši nas. Zahvaljujemo ti, Gospodine, što rado primaš molitve svoje djece, koju si otkupio predragocjenom krvlju svoga sina. Daj nam pouzdanje da ćeš nam s njime darovati sve što nam je potrebno za vremeniti i vječni život koji živiš i kraljuješ u vijeke vjekova. Amen. Molitvo vjernika molili su Matija Crnković, sestra Melita Gložinić, Zdravko Prepolec, Brankica Kovaček, bogoslov Domagoj Klarić, Ema Androci i Kristina Kobal. Mladi ove župe prinose darove, pšenicu, kruh, hostije, grožđe i vino. Prinos darova izriče prinos srca svih sudionika slavlja Bogu koji je prolio svoju krv za nas. Prigoda je kod prinosa darova spomenuti prijašnjega dugogodišnjeg župnika upravitelja svetišta predragocjene krvi Kristove, monsignora Josipa Đurkana, s kojim je ovo svetište, možemo reći, raslo, razvijalo se, dosegnulo ovaj visoki stupanj uređenosti u svakom pogledu, po njegovu daru i posvećenosti. Dakle, on je samog sebe utkao unj, stekavši, možemo reći, velike zasluge za to. Oh.
Molite, braćo i sestre, da moja i vaša žrtva bude ugodna Bogu Ocu svemogućemu. Primi vas, Bože, žrtvu svoju duhu, na hvalu i slavu svega imena i na korist nama i čitavoj svoje svetice crkvi. Gospodine, prinosimo ove darove Tvome veličanstvu. Daj da ovim otajstvima pristupamo Isusu, posredniku Novoga Saveza, i za spasenje obnavljamo škropljenjem njegovom krvlju. Po Kristu, gospodinu našemu. Amen. Gospodin s vama. I s duhom tvojim. Gore srca. Hvalu dajmo gospodinu Bogu našemu. Dostojno je i pravedno. Uistinu je dostojno i pravedno, pravo i spasonosno, da vazda i svaje zahvaljujemo tebi, gospodine, sveti oče, svemogući vječni Bože, po Kristu našem gospodinu. Bliže se dani njegove muke i uskrsnuća, bliži se dan pobjede nad oholim starim neprijateljem, bliži se otajstvo našeg otkupljenja. Po njemu se Tvome veličanstvu klanjaju čete anđela, što se kroz svu vječnost pred Tvojim licem raduju. Molimo Te i naše glase primi, da složno i mi s njima kličemo. Istinu, svet si gospodine, izvore svake svetosti. Tebe zato molimo, rosom duha svoga, posveti ove darove, da nam postanu tijelo i krv gospodina našega Isusa Krista. Kad se dragovoljno predao na muku, on uze kruh, tebi zahvali, razlomi, i dade učenicima svojim govoreći: uzmite i jedite od ovoga svi, ovo je moje tijelo koje će se za vas predati. Isto tako, pošto večeraše, uze kalež, ponovno ti zahvali i dade učenicima svojim govoreći: uzmite i pijte iz njega svi, ovo je kalež moje krvi, novoga i vječnoga saveza, koja će se proliti za vas i za sve ljude na otpuštenje grijeha. Ovo činite meni na spomen. Tajna vjere, tvoju smrt nas hvali.
slaveći dakle spomen smrti i uskrsnuća Tvoga Sina, prinosimo Ti, Gospodine, kruh života i kalež spasenja i zahvaljujemo Ti što si nas pozvao da stojimo pred Tobom i Tebi služimo. Smirno Te molimo da nas, pričesnike tijela i krvi Kristove, Duh Sveti sabere u jedno. Spomeni se, Gospodine, crkve svoje širom svijeta u savršoj ljubavi, zajedno s papom našim Franjom i biskupom našim Božom i sveukupnim svećenstvom. Spomeni se i naše braće i sestara koji usnuše u nadi uskrsnuća i svih koji preminuše u Tvom smilovanju. Privedi ih svjetlu svoga lica. Molimo Te, smiluj se svima nama, da zavidimo biti sudionici vječnoga života s blaženom Bogorodicom, Djevicom Marijom, s blaženim Josipom, njezinim zaručnikom, s blaženim apostolima i svim svetima koji su živjeli u Tvojoj ljubavi, da Te hvalimo i slavimo po Isusu Kristu, Tvome Sinu. O Kristo, iz Krista mi, o Kristu, Tebi, Bogu Otcu svemogućemu, u jedinstvu Duha Svetoga, svaka čast i slava u sve vijeke vjekova. A sada svi skupa izmolimo onu molitvu koju ju nas je naučio moliti sam Isus Krist. Oče naš, koji si na nebesima, sveti se, ime tvoje, dođi kraljestvo tvoje, izbavi nas, molimo, Gospodine, od svih zala. Daj milostivo mir u naše dane, da s pomoću Tvoga milosrđa budemo svagda i slobodni od grijeha i sigurni od sviju nereda, čekajući blaženu nadu, dolazak Spasitelja našega Isusa Krista. Gospodine Isuse Kriste, Ti si rekao svojim apostolima, mir vam ostavljam, mir vam svoj dajem. Molimo, ne gledaj naše grijehe, nego vjeru svoje crkve. Daruj joj mir jedinstva kako je volja Tvoja, koji živiš i kraljuješ u vijeke vjekova. Amen. Mir Gospodnji bio vazda s vama. I s duhom Tvojim. Pružite mir jedni drugima. Yeah.
Evo jaganjca Božijeg, evo onoga koji oduzima grijehe svijeta, blago onima koji su pozvani na gozbu jaganjčevu. Gospodine, nisam dospredan da mi iđeš pod krovoj, nego samo reci riječi ozdraviće duša moja. Braće i sestre, svet je trenutak sjedinjenja s Isusom u svetoj pričesti. Koji ste pripravni, pristupite ponizna srca. Sveta pričest dijelit će se po središnjem prolazu uz rasvjetne stupove i uz postaje križnog puta. Možete je primiti na jezik ili na ruku. Ako primate na ruku, molimo vas da se pričestite odmah pred svećenikom. Slavimo Gospodina u sabranosti, zahvalna i radosna srca. Dragi slušatelji, dragi gledatelji, dakle u Ludbregu smo u svetištu predragocjene krvi Kristove. Slavimo svetu nedjelju. Ludbreška sveta nedjelja je običajan naziv za današnji dan, koja je sva u znaku čašćenja presvete krvi Kristove. Isusova krv i srce su izvor spasenja, objava su milosrđa, zalog oproštenja, one su pomirenje čovjeka s Bogom. Tako kaže sveti Bonaventura. Živom željom trči k tome izvoru života, Isusovoj krvi i svjetlosti. Ti Bogu odana dušo, pa iz dna svoga srca njemu zavapi, on izrecivi uresu velikoga Boga, najčistiji sjaju vječnoga svjetla. Živote, što svaki život oživljuješ, ti svjetlosti, što svako svjetlo svjetlošću napajaš. Činiš da mnogobojna svjetla ustrajno blistaju pred prijestoljem Tvoga božanstva sve do prvoga praskozorja. Razmišlja sveti Bonaventura. Hvala ti.
od godine 1513. kada je papa Leon X. svečanom bulom odobrio javno štovanje relikvije predragocjene krvi Kristove, sve do današnjih dana rijeka hodočasnika slijeva se u Ludbreg i svih krajeva Hrvatske, a i šire. Juče su bili ovdje vjernici hodočasnici iz Slovenije i Mađarske. Dakle, u tjednu koji prethodi današnjoj svetoj nedjelji, zatim na blagdan Tijelova, mnoštvo je hodočasnika ovdje, u tjednu pred blagdan rođenja Marijina i na blagdan krvi Kristove 1. srpnja, također na blagdan svetog Tome Apostola 3. srpnja. Želje hodočasnika dati slavu, čast, poklonstvo krvi Kristovoj, toj rijeci milosrđa. I u krvi Kristovoj. Dakle, to je Isus koji je središte naše povijesti i izvor budućnosti, temelj dana, tjedna, smisao života crkve i svijeta. Thank you.
Gospodine nebeskim jelom i pilom i otkupio predragocijenom krvi svoga Sina, oslobodi nas od straha pred neprijateljem, po Kristu Gospodinu našemu. Sjedite još kratko. Zahvaljujem svima vama, dragi hodočasnici, na današnjem dolasku u ovo jedinstveno proštenište u našoj domovini Hrvatskoj. Svatko od vas svojim dolaskom i molitvama koje se ovdje izljevaju omogućuje da Božje kraljevstvo raste. Prije 30 godina, tada zagrebački nadbiskup, a danas sluga Božji Franjo Kuharić, blagoslovio je novoizgrađenu zavjetnu kapelu Hrvatskog sabora i na taj se način ostvario zavjet koji je pozivao na zahvalnost Bogu. Danas se i mi želimo brinuti onome što su nam ostavili naši preci, ali isto tako želimo stvarati nove sadržaje za generacije koje dolaze. U proteklom razdoblju napravili smo staze kod postaje Križnoga puta koje su zajedno financijski podržali grad Ludbreg i Varaždinska županija. Od srca im u ime svetišta zahvaljujem. Također obnovili smo fasadu na zavjetnoj kapeli Hrvatskog sabora i izgradili stazu oko kapele. To radimo darovima župljana i svih vas hodočasnika. Hvala vam na svakome daru. Zahvaljujem i vama, nadbiskupe Dražene, na dolasku u Ludbreg i predvođenju današnje Euharistije te pastirske poruke koje ste nam danas uputili. Propovjedi izrečene upravo ovdje u Ludbregu imaju posebnu važnost i snagu za sve vjernike i hrvatski narod. U znak zahvalnosti, u ime župe, darujemo vam košaru sa proizvodima Ludbreškog kraja. Čuli smo riječi veličasnog Kristijana Stojka, župnika u Ludbregu. Obavijest za program koji nam slijedi u popodnevnom dijelu. U 13.45 ovdje će biti euharistijsko klanjenje koje će predvoditi veličasni Petar Mlakar župnik, a u 15 sati bit će pobožnost Križnoga puta. Kako reče župnik, svatko od nas ovdje na ovome svetome mjestu dao je svoj udio da ovo slavlje bude pobožno, dostojanstveno i lijepo. Zato hvala svima. Hvala i onima koji nisu bili vidljivi ovdje među nama, a oni su u srcu svetišta, to su naši ispovjednici, koji čiste krvotok snagom Božje ljubavi, kako bi mogli vjernici pristupiti ovdje sakramentu tijela i krvi Kristove. Hvala vam od srca. Ima i oni koji nisu danas bili tako prisutni, a kroz ove dane su davali svoj doprinos ljubavi da sve teče dobro. Tjedan dana naši župnici, Kristijan i Petar, raširenih ruku otvorenog srca, primali su sve hodočasnike. I ne znamo koliko su toga zajedno sa svojim suradnicima učinili, jer kad sve lijepo teče, onda se to ne primijeti. Pa hvala njima, hvala sestrama, bogoslovima, redarima, hvala onima koji su uzeli udjela da danas bude ovako lijepo, svečano, pobožno. Hvala još jednome nevidljivome koji je bio nevidljiv na početku, naš biskup Vlado Košić, i njemu zahvaljujem što se pridružio ovom misnom slavlju. Posebna hvala ide vama, monsignore Dražene. Hvala na otvorenosti i spremnosti da danas predvodite ovo svečano misno slavlje. Hvala na jasnim, jednostavnim riječima istine. Pastir je pozvan navještati istinu Evanđelja. Kako ste kazali, nema kompromisa na račun istine. Ali istina nije jedina koja se navješta ovdje i nije sama, nego istina uvijek ide s ljubavlju. Ako nije istina izrečena s ljubavlju, ako ne idu zajedno, ona može biti teška, može biti udarac, može raniti. Hvala lijepo što smo osjetili da je ovdje istina i ljubav.
išla kao dvije sestre blizanke zajedno. I zato vjerujemo da će duboko sjesti u naše srce, boraviti i tamo imati svoje mjesto. Hvala lijepo i svima onima koji su kroz ove dane na bilo koji način doprinijeli da slavlja teku lijepo. Smijem zahvaliti i vama koji ste bili na suncu. Znamo da to nije jednostavno. Možda će doći vrijeme kada će i tu doći neko stablo gdje će nas Gospodin zaštititi. Hvala lijepo i onima koji su vozili kroz ovo mnoštvo i kolica nosili vodu, da oni koji su malo posustali da mogu ići dalje. A vjerujemo svi da možemo ići dalje, vedri, veseli, osnaženi, ako nas Bog prati svojim blagoslovom. Pa zato molim nadbiskupa da svima nama udijeli misni blagoslov. Riječi su monsignora Bože Radoša, domaćeg varaždinskog biskupa. Gospodin s vama. Bog Otac milosrđa daje vam primjer ljubavi u muci svoga jedinca. Neka vam udjeli da služeći Bogu i ljudima primite njegov blagoslov. Krist, Gospodin smrću na križu, spasio vas je od vječne smrti. On neka vam udjeli vječni život. Pošli ste za poniznim Kristom, on neka vam dade udjela u svom uskrsnuću. I blagoslovio vas svemogući Bog, Otac i Sin i Duh Sveti. Idite u miru.
pjesma prijenosa mise svetkovine krvi Kristova iz Ludbrega na Ludbešku svetu nedjelju. Bili smo u nacionalnom euharističkom svetištu pred dragocjene krvi Kristove kod zavjetne kapele Hrvatskoga sabora posvećene uskrsnuću gospodnjem. 310 prošla od ispunjenja zavjeta hrvatskih redova i staleža koje danas predstavlja Hrvatski sabor. Dakle, zavjetna kapela je tada izgrađena. Počastili smo cijenu našeg spasenja, izbor svake milosti i blagoslova. Hvala što ste bili s nama, a za sljedeću nedjelju najavljujemo prijenos mise iz Slovačke, iz gradske četvrti Bratislave Jarovce, gdje žive gradišćanski Hrvati. U 10 smo kao i obično na prvom. Srdačan pozdrav iz Ludbrega.